razgovara u krvi i rušenima, o bolestima i 36.000 ljudi na kojima se maska javlja urednik Hrvatskog radija Vukovara, Siniša Glavašević. U meni živi jaka tuga i bol, zbog Vukovara grada udaram šakom u stol, jer došao je i taj dan, 18. studeni, kada se tuga i bol probude u meni. I onda kad se sjetim svih tih tužnih Vukovaraca, sve te djece, svih tih ljudi i tih staraca, koji su prije rata bili Vukovarci, a sad se samo tužni pogled na tu sliku baci. Jer njih više nema, da s nama ovdje stoje, jer tužne majke još traže sinove svoje, jer su Vukovarci svoje živote dali, jer su 91. ovdje hrabro pali. Zato im zahvaljujem, još uvijek su heroji i samo za njih križ na Dunavu stoji. U meni se stalno ova uspomena budi, svakog studenoga ovdje sve više ljudi. A sad repom za njih želim da me čuju, da li oni znaju da nas drugi pljuju. Al ovo je za nas jako tužna uspomena i za njih naša počast uvijek bit će spremna. I hvala Bogu, Vukovar nam ponovno blista, nakon toliko godina bolje još uvijek ista. Sad za pad grada ko za Vodotoranj znaju, jer heroji se nikad ne zaboravljaju. Nijedan grad u Hrvatskom nije dao više za nezavisnost Hrvatskom. Niti jedan grad nije sa manjom vojnom silom obranio veću vodi. U ovom trenutku više od 70 tekova zadiredom. Ja ovi ovoga pravda, posljedni su još neko vrijeme da učini su gosti ovoga rata. U ovom trenutku, Rusani na Vukovarskoj bolnici se na koristu već dugo padale granate i mine kriju 450 radnika. Nemojte mi to otići! Bili žedni i gladni, mi smo bili na svom, bili bjedni i jadni. Izgubili smo voljene, cijeli grad i kuće, ali ljubav prema Vukovaru sve nas nazad vuče. Pucalo se svugdje, padale su granate, u glavi još je sjećanje na sve te dane ratne. A kad je završio rat, prizor izgledao je ružno, ničeg nije bilo, postalo je jako tužno. Vukovar je bio lijep, svugdje raso cvijeće, a sad se svakim danom njima pale svijeće. Grad se polako vraća, dosta tog se obnovilo, ono šta se desilo nikad se ne ponovilo. Pas grada mi nikad neće izaći iz glave, ponos na pustinske štakure i žute mrave. Ljubav prema gradu čuvali su svojim srcima i sloboda ovog grada bila je njima u mislima. Borili se za nas da bi ostali mi živi, nije bilo lako, bili su to dani sivi. Neki su preživjeli, a mnogi još su nestali, njihovi bližnji nisu ih tražiti prestali. Za sve Vukovarce koliko god vas ima, ova je pjesma posvećena vama svima. I hvala dragom Bogu što je spasio sve nas, što smo i danas ovdje dočekali. Dočekali spas.